vino, ke nikri voda, bistra glavna, poznata je svuda. Posa vino, ke nikri voda, bistra glavna, poznata je svuda. Koje je poluvrijeme, Luka? Prvo poluvrijeme. Je li to na ispadanje? Kako? Nije, nije, svako sa sad igra. A svako sa... To znači imate više utakmica? Malo sam, nema s kuna. Ne postoji nemoguće. Ne postoje neizlječive bolesti. Već više od 30 godina svjetski poznati i priznati iscijelitelj Ivan Živković bioenergijom pomaže i liječi u Švicarskoj, a odnedavno i u Hrvatskoj, sve vrste fizičkih i psihičkih bolesti. Utakmica igraju Poljari i Zavara. Utakmica između Potočana i Ukrine završila je rezultatom od 3-0 u korist Potočana.
čuli ovome, zahvaljujemo i pozivamo se na sto. Hvala lijepa. Predstavnike svih ekipa molim da posle završene ove utakmice dođu i preuzmu svoje diplome. Hvala lijepa. Mama i tata, ne, ma dobro, to je samo mama i tata. Mislim da ne treba reći, da ti ga stigam. Mislim da ne treba reći.